Halo. Dobar večer. Dobar večer. Ja bih postavila pitanje gospodinu Veljaku. Dajte nam konkretno, uz jedan primjer, recite, na koji način ste vi, ateisti, diskriminirani? Konkretno, primjer jedan navedite. A drugo, ova slogan bez Boga, bez gospodara. Ja mislim da je to propitivanje granica službenog permisivizma. To je jedna provokacija da se vidi do kuda se u tom permisivizmu može ići. Molim vas, odgovorite mi u čemu ste vi diskriminirani. Hvala. Imamo čitav niz situacija od djece u osnovnim školama gdje ima diskriminacije one djece koja ne idu na vjeronauk, stotine slučajeva, da su djeca na različite načine izlagana pritiscima, da su njihovi roditelji izlagani pritiscima. Imamo mnoštvo situacija u kojima se pri primanju u državnu službu, pa čak i primanje na posao kod privatnih poslodavaca, prednost daje osobama koje se deklariraju kao pripadnici većinske vjerske zajednice. I tu bi se moglo naći doista na stotine primjera koji svi skupa upućuju na jedan veoma, veoma tužan zaključak. Veoma žalostan zaključak i mislim da će se svaki iskreni vjernik i svaka iskrena vjernica složiti s mojom tvrdnjom da to nije za nikoga dobro. Naime, što time se stvara ozračje licemjerja. Nekad su ona vremena komunistička, različiti ljudi skrivali svoje vjerske osjećaje i prikazivali se nevjernicima, ateistima i tako dalje da bi mogli napredovati u službi. To je dakako bilo licemjerje. Danas se međutim, zahvaljujući tom ozračju, stvaraju pretpostavke da ljudi masovno prakticiraju licemjerje i da izigravaju vjernike, da idu u crkvu premda su zapravo ravnodušni i na taj način vjera koja je nešto intimno, duboko ljudsko, neosporno pravo osobe koje nitko nema pravo ugrožavati, vjera postaje pokriće za licemjerje, za laž, gdje onda dakle se zbog karijere, zbog profita, zbog novca naprosto laže. I na taj način se, vjerujem, najdublje vrijeđaju i vjerski osjećaji samih autentičnih vjernika i vjernice. I mislim da bi vjernici, pa onda i crkva, trebali ustati protiv tog ozračja licemjerja umjesto da se kratkovido brinu za stvari koje su od ovoga svijeta i koje ničemu dobromu dugoročno ne vode. Ja sam tu često znao reći da se radi o nekakvoj sakralnoj pozlati u jednom prenesenom smislu riječi, kada se de facto crkva i ta vjerska nekakva katolička raspoloživost koristi i u političke svrhe, kada se želi u predizbornoj kampanji pokazati, evo ja sam u prvom redu na misiji, ja sam stvarno vjernik, ja čak idem i na pričest, ja i primam sakramente i tako dalje i ljudi moji glasite za mene jer stvarno sam čiste duše i čista duha. Tu se često iskorištavaju takve stvari i mogu reći, dosta pratim što se zbiva u Bosni i Hercegovini i htio bih reći jedan zanimljivu stvar, tamo crkva i tamo nekako vjernici i one inicijative koje oni tamo rade, pa čak recimo i nekoliko primjeri nekih medija kao recimo pojava Svjetla riječi koji je vrlo otvoren prema različitim temama, pokazuje da katolici u državama u kojima si priznaju da su manjina, dakle priznaju da nisu nekakva, da nisu po defaultu ovoga, da jedna nacija, da naciju povezuju odmah i sa nekakvim svojim vjerskim raspodjeljenjem, nego žive u jednom društvu koje je rascijepano na tri religije. Imamo situaciju da oni puno su više okrenuti sebi, puno više rade na vlastitim izgradnjama svojih zajednica, ne žele preko recimo Hrvatskog parlamenta rješavati svoje unutarnje probleme, kao što je recimo problem trgovine nedjeljom, gdje se na neki način želi se preko sabora
rješavati neke stvari. Tu je recimo i pitanje abortusa. Daleko od toga da ja podržavam abortus, ali a kad crkva šalje poruku parlamentu da bi parlament trebao riješiti taj problem, mislim da je taj problem crkveni problem i kad bi crkva više bila okrenuta prema vjernicima, kada bi ih više educirala, onda bi jedna katolkinja u Hrvatskoj znala što znači pobačaj, imala bi svoj identitet kao katolik, i onda tu ne bi bilo problema, ali puno jednostavnije je to rješavati drugim putem, odnosno utjecajem na politiku. Da, e sad to je ono zapravo temeljno pitanje koje se meni uvijek postavljalo, zapravo gdje je tu granica. I u stvari, ako, kao evo što sam bio u onom primjeru spomenuo, nevladin sektor nešto kaže u javnosti, onda je to dobro, onda je to na neki način se i na ovoj drugoj strani stvara jedna dogma, da tako kažem. Ako kažete, evo recimo, konzervativci uvijek kažu ovako, ja ne smijem reći, ne znam, to da dva muškarca ne smiju odgojiti dijete jer sam odmah homofob, ili ne znam, ne smijem reći ništa protiv politike države Izrael, odmah će mi reći da sam antisemitist, a možda zapravo stvarno čovjek nije. A onda s druge strane, ovdje, evo, ako netko kaže, na primjer, nema Boga, odnosno bez Boga, bez gospodara, automatski protiv crkve, ili obratno, dakle, neko ko bi rekao da ima Boga, automatski da zapravo želi ugroziti nekoga. A zapravo se pitanje postavlja između dakle, crkve, odnosno vjernika i nevjernika i države. Koga zapravo, ja sam uvijek pitao, pa nije problem da to što crkva iznosi svoje stavove u javnosti u jednom demokratskom društvu, ali onda je pitanje što ti političari zapravo rade. Zašto oni moraju uvijek onako, kako bih to rekao, patetično pred izbore, to što je Hrvoje spominjao, dokazivati kako su u prvim redovima i tako dalje. Da, nije problem, uopće nije problem što crkva javno iskazuje svoje stavove. Posebno nije problem što vjernici, koji su dakle, građani i građanke ove zemlje, iskazuju svoje stavove. Problem je što se ti stavovi iznašaju u atmosferi koju sam ranije ocijenio kao atmosferu pogodnu za širenje licemjerja, a sada ću dodati još nešto što je vrlo važno u ovom našem kontekstu. To je atmosfera koja je pogodna za relativiziranje, pa čak i ukidanje sekularnog karaktera Hrvatske države. A Hrvatska država je po svojem ustavu, kao i sve druge demokratske države na svijetu, sekularna, što znači da važi princip odvojenosti crkve od države. A to znači konkretno, crkva kao crkva ne nameće državi nikakve zakone, niti želi kontrolirati politički život. Ona da kako ima pravo iznositi svoja moralna stajališta i zalagati se zato da se ta moralna stajališta ugrade u zakone države. Ali onog trenutka kada ona počne zlorabiti svoj većinski položaj da bi nametnula državi stanovite principe koji nisu univerzalni, tog trenutka se počinje gubiti sekularni karakter države i tog trenutka se počinje rađati teokratski tip države koji je odumro sa završetkom srednjeg vijeka, odnosno koji je odumro s Francuskom revolucijom definitivno. I to je taj problem. Dakle, sekularnost nije odbacivanje vjere, odbacivanje prava da vjernici i vjernice također iznose svoje stavove i da budu u svemu ravnopravni sa onima koji to nisu, nego da nema privilegija po osnovi vjerske pripadnosti ili obrnuto ateističke ili agnostičke orijentacije odnosno iskazanog stava, da nema diskriminacije i naposljetku da nema netolerancije. Svatko ima pravo misliti što hoće i svatko ima pravo iskazivati to što hoće, ali na način da ne vrijeđa one druge. Pri čemu, ako je riječ o vrijeđanju, evo, kolega je lijepo rekao, vjernik je valjda ipak trebalo mnogo više vrijeđati uzaludno spominjanje imena gospodina Boga, nego spominjanje ideje da bi se moglo bez Boga i bez gospodara.
Ja sam se htio samo nadodati na uvaženog profesora. Htio sam reći da teokratska država nije, nažalost, umrla sa francuskom revolucijom potpuno. I toga smo svjedoci. Recimo, sada sam gledao jučer snimke suđenja u Austriji, sada vrlo popularno koje prate svi mediji. Križ je u sudnici ispred suca. Tu smo čak na boljoj poziciji nego, jer hvala Bogu, u Hrvatskoj ispred suca ne stoji raspelo. Onda recimo imate slučaj Amerike gdje jednostavno Barack Obama sada po nekakvim svojim načelnim viđenjima ukida neke stvari koje je doveo Bush. Primjerice, ne financiranje svih onih udruga koje su pozitivno raspoložene prema pobačaju. Ili recimo imate slučaj Velike Britanije u kojoj se prilična dominacija anglikanske crkve, jako se dobro zna što znači biti anglikanac u društvu, pa recimo imate primjer i njihovog premijera Blaira koji je de facto želio postati katolikom, no to nije napravio dok mu nije dužnost premijera istekla. Tako da baš... Imamo poziv, pa da ljudi nečekaju, vratit ćemo se ovaj. Halo! Halo! Dobar večer! Dobra večer. Ja bih htio upozoriti nešto ovu gospodu koja govore o crkvi. Naime, stalno govore crkva, crkva, a da uopće ni ne znaju što je crkva. Pa crkva su vjernici, za Boga miloga, a ono što oni misle da je crkva, to je valjda crkvena hijerarhija. I onda, to me zapravo strašno smeta što stalno ponavljaju crkva, crkva. A ovaj mladi gospodin koji špekulira o broju vjernika, pa on to samo špekulira, on nikada neće naštekulirati pravi broj vjernika, onih autentičnih, niti to iko zna. I, evo tako, a prema popisu deklariranih je 87% i to je jedna ogromna većina. Ako onda pridodamo još tome i druge vjerske zajednice, onda je to preko 90 i nešto posto. I to se jedna šačica, zapravo minorna manjina. I oni bi htjeli svima ostalima nametati svoj stil života. Dobro, hvala na mišljenju. Zato je profesor Veljak i je rekao manjina na početku. Jel? Da, ja sam baš na početku kad sam govorio o portalu govorio kako su crkva vjernici. A što se tiče broja, ja ne špekuliram. Naprosto ja idem svaku nedjelju na misno slavlje u svoju župu. Vidim, čak nekad idem i ujutro, nekad idem i na večer, tako da sam na različitim misnim slavljima i vidim koliki je broj ovoga vjernika prisutno svaku nedjelju na misnom slavlju, a znam koliki je broj u spomenutoj župi deklariranih katolika. Prema tome ne špekuliram. Dobro. Međutim, ovdje profesor Velja govorio o tome što je, dakle, sekularna država, a papa vrlo često upotrebljava sintagmu, sadašnji papa, izazovi sekularizma, kao da je to nešto što nam prijeti. Kao da je to nešto što se još nije dogodilo, a ne do Bog da se dogodi. Tako mi to zvuči kad kaže izazovi sekularizma. U čemu je zapravo tu riječ? Ili možda neko... Dobro, izazovi sekularizma, to ne implicira nužno da je sekularizam nešto što tek dolazi. Nego se to može interpretirati, ja to tako i tumačim, da je riječ o konstataciji stanja sekularnosti koje onda pred vjernike stavlja jedan izazov ili čak niz izazova. Kako se u situaciji u kojoj ste možda deklarirana većina, ali zapravo, s obzirom na ove podatke koje je mladi kolega iznio, a koje potvrđuju i ozbiljna istraživanja kako u Hrvatskoj, tako i u drugim zemljama, to da je broj između deklariranih vjernika i broj prakticirajućih vjernika izrazito u nesrazmjeru. Evo samo još poziv.